Dobar dan. Evo. Ja ću pokušati u narednih 15 minuta objasniti ukratko. Je sve u redu? Dobro. Čujem neke glasove pa sam mislila da se meni obraćaju. Dakle, pokušat ću u sljedećih 15 minuta prikazati koje su to najvažnije promjene koje donosi Zakon o autorskom pravu i srodnim pravima u području glazbene, audiovizualne i medijske industrije. Nastojeći pri tome biti vrlo precizna, naravno ima jako puno detalja koji su predviđeni novim zakonom, riječ je o skroz novom zakonu, mnoge su stvari preuzete iz staroga, ali je koncept zakona nešto drukčiji, sistematizacija također, pa evo ja ću ovdje pokušati dati jedan pregled najvažnijih promjena koje se tiču upravo ovih industrija i načina ostvarivanja prava u tim industrijama. Dakle, evo krenimo sa glazbenom industrijom. I ono što bih, malo se baš i ne vidi zbog ovih stolica, ali evo ja ću nastojati to onda reći. Dakle, mi smo se usklađivali sa europskom pravnom stečevinom i tu su dvije direktive. Jedna ova takozvana kontroverzna direktiva o autorskom pravu na jedinstvenom digitalnom tržištu i druga manje poznata direktiva koja je povezana sa televizijskim uslugama, satelitskim kabelskim emitiranjem i novim načinom prezentacije sadržaja organizacija za emitiranje koji je povezan sa internetom. Svi znate za ove platforme HRTi, RTL Play i slične. Dakle, ovaj zakon nastoji uskladiti autorsko-pravni okvir sa svim tim novim tehnologijama i načinima prezentacije sadržaja. Ono što je karakteristično, znači donosimo nove oblike priopćavanja javnosti, odnosno redefiniramo stare, pa tako imamo emitiranje, reemitiranje, izravni protok i prateće internetske usluge. To su sve novi stručni nazivi za pojedine načine iskorištavanja autorskih djela, izvedaba i fonograma na tim novim, u tim novim poslovnim modelima koje razvijaju ili televizije ili distributori televizijskog sadržaja kao što su Max TV i slični. Dakle, ono što je karakteristično za sve ove načine i oblike ostvarivanja, oblike prava priopćavanja jest da se ostvaruju obavezno kolektivno, što znači da nije moguće njihovo individualno ostvarivanje. To smo pronašli kao najbolje i mogući balans s obzirom na količinu sadržaja i s obzirom na poteškoće u individualnom rješavanju prava, s obzirom da nam to pravna stečevina dopušta, hrvatski zakonodavac se znači odlučio za obavezno kolektivno ostvarivanje. Tu je još jedna vrlo važna novina, a to su ova sinkronizacijska prava, koja tako kolokvijalno nazivamo, to nije zakonski termin. Mi smo to u zakonu definirali kao pravo prerade, za koje nam je još potrebno i pravo reproduciranja, kako bismo onda mogli sve ove sadržaje koji su glazbeni uvrstiti u audiovizualna djela u raznim vrstama emisija, kao što su mozaične emisije, informativni program, prijenos koncerata, plesnih emisija i slično. Dakle, sve te prerade se također ostvaruju sada u obavezno kolektivnom sustavu kako bi se što lakše omogućilo organizacijama za emitiranje koje su bile inicijator takvog jednog rješenja da unaprijed jednom licencom riješe prava prerade, odnosno sinkronizaciju za veliku većinu svoga sadržaja. Ono što je ostalo izvan tog sustava jesu ova klasična, pod navodnicima, klasična audiovizualna djela kao što su filmovi, serije, džinglovi, video spotovi i slično. Dakle, tu je i dalje ostalo u sferi individualnog ostvarivanja. Još je jedna zgodna
stvar koju vjerujem da će razveseliti i organizacije za emitiranje, odnosno već sam čula pozitivne reakcije, i ove koji nastoje što više prava staviti u komercijalizaciju, da smo oslobodili i efemerne snimke. To su snimke koje su nastale na televizijama, za koje prvobitno nije bilo ishođeno odobrenje. U načelu one se moraju uništiti ako nemaju određenu dokumentarnu vrijednost. E upravo te sa dokumentarnom vrijednošću sada će biti ponovo moguće aktivirane kroz ovaj sustav, također kroz kolektivno ostvarivanje. Dakle, nastojali smo ovim načinom što je više moguće kreativnog sadržaja vezanog uz glazbu, kojim se štite autorska djela, glazbene izvedbe i fonogrami, staviti u mogućnost komercijalizacije i korištenja. Ono što smo također uveli novo u zakonu je redefiniranje odnosa platformi i nositelja prava. Svi smo tu sigurno u ovoj dvorani bili upoznati sa procesom donošenja direktive, koliko je ona bila napadana i kako se govorilo da će direktiva zauvijek promijeniti internet i evo sve će nakon nje biti grozno. Kao što vidimo, promijenilo se ništa nije, osim što vidimo da ipak organizacije za kolektivno ostvarivanje i individualni nositelji prava uspijevaju ipak nešto ostvariti, korake prema naprijed u smislu ostvarivanja prava na internetu i određene količine novca koje im po licenci onda pristigne. Dakako, tu prostora za razvoj ima jako puno i zakon je sada uredio to pitanje korištenja na platformama za dijeljenje sadržaja. Dakle, odgovornost u svakom slučaju je na platformi koja onda mora sa nositeljima prava, bilo kroz kolektivan sustav ili na individualnoj razini, riješiti odnose i platiti naknadu. Glazbeni servisi nisu platforme, oni su u drugom režimu, ali i za to područje su uređena prava. Evo još jedne vrlo kontroverzne teme koju smo imali tijekom donošenja zakona, a to je odnos izvođača i diskografa. Bilo je jako puno zainteresiranih intervencija tijekom donošenja zakona i nisu uvijek sve bile pozitivne. Naprotiv, bilo je vrlo negativnih stavova naspram načina kako je tijekao taj zakonodavni proces i po pitanju rješenja koja je zakonodavac, odnosno predlagatelj zakona, nudio. Na kraju smo nastojali pronaći najbolje moguće balansirano rješenje u suprotstavljenim interesima, tako da smo regulirali odnos proizvođača fonograma i izvođača na internetu, gdje smo utvrdili međusobna prava i obveze na načelu ugovornih sloboda. I s obzirom da je sa strane izvođačke organizacije za kolektivno ostvarivanje postojao taj jedan perzistentni zahtjev da se sva prava kolektivno ostvaruju, zakonodavac se ipak odlučio da će probati napraviti balans u tom da se prednost dade slobodi ugovaranja i da diskografi i izvođači nastoje postići sporazum. Ako takav sporazum ne bude bilo moguće postići, onda se prava ostvaruju kolektivno kroz organizaciju za kolektivno ostvarivanje. Ja ću podijeliti s vama i ovu prezentaciju, tako da ako netko bude htio malo detaljnije, pišu određene činjenice i na prezentaciji. Tu smo još i dali prijelazni režim za one ugovore koji su, odnosno odnose koji su bili prije stupanja na snagu zakona, i dali smo 3 godine za usklađivanje sa ovim zakonom, s time da ako se kroz te 3 godine ne postigne sporazum između diskografa i izvođača, onda bi se išlo također na kolektivno ostvarivanje prava. Evo, to je način na koji je zakonodavac nastojao pronaći najbolji mogući balans između ovih strana koje su bile tijekom zakonodavnog procesa suprotstavljene. Ja vjerujem da ćemo i tijekom panela o tome nešto čuti i znam da nisu svi zadovoljni, ali evo, to je jedno rješenje koje je sada na stolu i trebalo bi nastojati ga realizirati. Kad govorimo o audiovizualnom sektoru, tu imamo također vrlo važnih novina.
Moram naglasiti da ovaj dio nije vezan uz pravnu stečevinu, ovaj dio je rezultat odnosa koji su bili na tom audiovizualnom tržištu u Republici Hrvatskoj, problema koji su bili nagomilani godinama i koje je onda zakonodavac nastojao pretočiti u nekakva nova rješenja. Bilo je dosta nezadovoljstva oko pitanja tko će biti koautori audiovizualnih djela. Na kraju, evo je sporazum, nadam se, postignut da su, da je glavni koautor redatelj, a da su među drugim koautorima audiovizualnih djela scenarist, snimatelj, montažer slike i zvuka i skladatelj glazbe posebno skladane za to audiovizualno djelo. Znači, tu nam je montažer novi koautor, on je prije bio autor doprinosa, evo sada su svrstani među koautore, s tim da je onaj stari autor dijaloga u suglasnosti jednoglasno je zapravo sa audiovizualnom zajednicom premješten u autore doprinosa, iako da bismo bili u skladu sa pravnom stečevinom smo ga zadržali u onom dijelu kad govorimo o računanju rokova trajanja zaštite audiovizualnih djela. Vrlo je jedan zanimljiv dio i vezan uz audiovizualno stvaralaštvo oko reemitiranja. Jel? Tu imamo definiciju reemitiranja koja je modernizirana i sada obuhvaća sve ove oblike i tehnologije koje su na tržištu prisutne, kao što imamo i pravo prijenosa izvornim protokom i tu također imamo obavezno kolektivno ostvarivanje, iako je postojala mogućnost za zakonodavca da prijenos izravnim protokom uredi u drugom režimu, gdje je znači, prijedlog direktive bila mogućnost obavezno kolektivnog ostvarivanja, mi smo se upravo za tu mogućnost opredijelili, smatrajući time da cijeli paket prava koji se pojavljuje u takvim uslugama poput Max TV-a i sličnih, onda se može riješiti kroz kolektivan sustav i osvjedočeno koji je dobro funkcionirao cijelo ovo vrijeme. Važna je još jedna novost koja je možda došla zakašnjelo, ali evo nikada nije kasno za rješenja koja mogu riješiti pitanje audiovizualnih djela stvorenih prije 1990. godine. Mnoge su države to rješavale u razdoblju 90-ih, Hrvatska nije i zato je evo možda sad bio trenutak da probamo riješiti pitanje audiovizualnih djela koja su nastala prije 90-te, s obzirom da njihovi audiovizualni producenti tih djela zapravo više nisu egzistentni, odnosno sporno je da li imaju prava ili nemaju prava ova koja danas su nam potrebna primjerice za digitalizaciju sadržaja. Arhiva Hrvatske radiotelevizije starija od 1990. proglašena je kulturnim dobrom i sve što se nalazi u arhivi radiotelevizije sada je ovim zakonom svrstano pod presumpciju da se prava vraćaju autorima. Znači, smatra se da su koautori audiovizualnih djela oni koji su nositelji autorskih prava na djelima u arhivi HRT-a koja su starija od 1990. godine. Tu se dala mogućnost audiovizualnim producentima u prijelaznom razdoblju od 2 godine da podastru dokaz da su stekli prava na tim djelima i oni moraju pristupiti u tom razdoblju. Hrvatska radiotelevizija je već dala takav javni oglas na svojim stranicama da poziva sve audiovizualne producente da pristupe i prilože dokaz o tome da su nositelji prava na ovim djelima. Ako se to ne dogodi u sljedeće 2 godine, onda ova presumpcija koja je sada tijekom 2 godine oboriva, će nakon 2 godine postati neoboriva i sva prava se vraćaju koautorima. Dalje je onda predviđen režim ostvarivanja tih prava i propisano je obavezno kolektivno ostvarivanje, što znači da se mora sklopiti ugovor sa organizacijom za kolektivno ostvarivanje koja će dobiti odobrenje zavoda da takve stvari obavlja, tom se djelatnošću bavi i treba se onda na takav način urediti sva prava, uključujući i prava koja su potrebna za digitalizaciju i činjenje dostupnim javnosti cijele ove arhive na internetu. To je javni interes i zato se Ministarstvo kulture zajedno sa Hrvatskom radiotelevizijom i zajednicom audiovizualnih autora
autora dogovorilo da bi ovakav prijedlog bio dostatan balans za rješavanje ovog problema koji je egzistentan već više od 20 godina. Posebno smo jedan režim napravili i za pitanje repriznih emitiranja na javnoj televiziji. Tu smo također stavili obavezno kolektivno ostvarivanje za reprize na javnoj televiziji, što također vjerujem da će unaprijediti odnose između audiovizualne zajednice i javne televizije. Tu će jedino glavni koautor imati to posebno pravo koje se ostvaruje kroz kolektivni sustav. Ostali koautori moraju svoja prava rješavati sa audiovizualnim producentom. Naravno, ovo ne dira u ugovore koji postoje između audiovizualnih producenata i autora, kao i Hrvatske radiotelevizije i audiovizualnih producenata. I na posljedku, što je novo u području medija? Novo je to da se dionici medijske industrije su se okrenuli autorskome pravu na digitalnom tržištu u novije vrijeme, pronalaze tu model za zaštitu svojih sadržaja koji se nemilice bez naknade koriste putem interneta. Svjedoci smo da medijska industrija pokušava naći poslovni model svoje održivosti i nastoji to činiti svim sredstvima. Evo, sada im je zakonodavac pokušao dati najširu moguću zaštitu kako bi osigurao održivost prvenstveno hrvatske medijske industrije i raznolikost medija na području Europske unije, čuvajući hrvatsku medijsku industriju. U tome smislu su velike novine u Zakonu o autorskom pravu. Naime, nakladnici informativnih publikacija imaju novo srodno pravo koje do sada nikada nije postojalo u Hrvatskoj. U Europskoj uniji smo primjer toga doduše neuspješne imali u Njemačkoj i Španjolskoj i sada smo, mogu reći, kao hrvatski zakonodavac zapravo u ovome području u cijeloj Europskoj uniji svojevrsni lideri s obzirom na način kako smo uredili ova prava. Također imamo i bolju afirmaciju novinarskih djela u zakonu. Po prvi puta se uopće novinarska djela ističu kao posebna kategorija djela. Malo je propisa na svijetu koju imaju u katalogu autorskih djela novinarska djela navedena. Oni se obično svrstavaju i smatraju djelima u tekstualnom obliku ili fotografijama ili audiovizualnim djelima. Međutim, mi smo ih ovdje izdvojili kao posebnu kategoriju djela, želeći time naglasiti koliko je važno prepoznavati tu vrstu djela na tržištu, osobito digitalnom. Pa su onda novinarska djela članci, fotografije i audiovizualni prilozi koji onda uživaju posebnu zaštitu prema Zakonu o autorskom pravu i srodnim pravima. Posebna novost ovdje je također na poticaj dionika medijske industrije uvedena, iako vijesti i informacije kao takve nisu i ne mogu i nikad neće biti predmetom autorskog prava, mi smo uveli jedno, ja bih rekla, kvazi moralno pravo, a to je pravo atribucije vijesti. Šta to podrazumijeva? Znači, kada znamo da imamo one nakladnike koji su prvi na tržištu i koji prvi dolaze do određenih vijesti. U tome smislu, znači, kada se takve vijesti prenose, treba navesti izvor, znači navesti nakladnika i ime novinara ako je to u skladu sa praksom u medijskom izvješćivanju. Što je s praksom u medijskom izvješćivanju, reći će sama medijska industrija, zakonodavac to nije propisao, ali je stavio taj standard. Znači, atribucija vijesti je novost, vrlo velika novost zapravo u autorsko-pravnom sustavu. Nema drugih država u EU, koliko je meni poznato, da imaju takvo rješenje. Međutim, mi smo ovdje vrlo široko to uredili i predvidjeli prekršajnu odgovornost za povredu ove dužnosti. Osim toga, kad govorimo o nakladnicima informativnih publikacija, mi smo imali obavezu kao država članica uvrstiti njihova prava što se tiče medijskih agregatora na internetu, ali Hrvatska država se, odnosno zakonodavac, usmjerio ka tome da im pruži puno širu zaštitu i osim ovih prava koja su propisane samo direktivom, pružio je zapravo cijeli katalog prava u odnosu na publikacije koje oni izdaju, dakle ne samo na digitalnom tržištu, nego i na
analognom tržištu, znači sada nakladnici informativnih publikacija imaju sva ona prava, umnožavanje, distribuiranje, priopćavanje javnosti, činjenje dostupnim javnosti, koje je u trajanju od 10 godina. Znači takav primjer nemamo unutar Europske unije i zato se evo smatramo liderom, želeći na takav način poduprijeti ovu industriju, kao što sam rekla, ostvariti dva cilja: održivost medijske industrije u Hrvatskoj, medijsku raznolikost na europskom tržištu, te time pozicioniranje naše medijske industrije unutar tog zajedničkog kolektiva jedinstvenog digitalnog tržišta. Što se tiče odnosa nakladnika i novinara, tu smo također imali naravno prijepornih situacija, međutim nadam se da smo postigli najbolji mogući balans pokušavajući uzeti u obzir i jedne i druge interese i evo pronašli rješenje u tome da kažemo da nakladnici imaju pravo na udio u naknadama koje se kolektivno ostvaruju za autorska djela stvorena u radnom odnosu i naknade za djela stvorena po narudžbi. Dakle, kada je riječ o kolektivnom ostvarivanju, naknada se dijeli između nakladnika i novinara, pri čemu su sami dužni donijeti pravila o tom omjeru naknada. Sukladno direktivi, novinari imaju pravo na udio u naknadi za srodna prava nakladnika informativnih publikacija, gdje također iznos naknada je na asocijacijama jednih i drugih da se dogovore. Evo, također smo propisali ovo kolektivno ostvarivanje i to prisilno, odnosno obavezno kolektivno ostvarivanje kod korištenja sadržaja na internetu, a mogućnost kolektivnog ostvarivanja kod drugih prava. Ovo prvo je izuzetno važno, tu smo također imali prijepora na razini Europske unije da li je obavezno kolektivno ostvarivanje najbolja moguća opcija. Mi smo se na poticaj naše medijske industrije odlučili kao hrvatski zakonodavac dati takav pravni okvir za naše nakladnike, hrvatske nakladnike, koji onda imaju poziciju, zajedničku poziciju u pregovorima skupa sa novinarima, u pregovorima sa medijskim agregatorima i platformama na internetu. Evo, što se mene tiče, nastojala sam što je moguće brže proći kroz ove najvažnije novine, dati jedan uvod u panel raspravu, vjerujući da će se o tim stvarima najviše govoriti. Zahvaljujem na pažnji i sudjelovat ću u diskusiji u onoj mjeri u kojoj to bude bilo moguće. Hvala vam lijepa.